Zajednica Roma u Kutini broju negdje zajedno sa djecom negdje oko 1000. A trenutni problemi su još uvijek infrastruktura koja se riješila na pola. Prošle godine je bilo na pola izgrađen dom, sada je u fazi završetka, nadamo se da će ove godine biti pokriven i u fazi uporabe. Što se tiče zapošljavanja, jako smo ogorčeni, da moram reći, zato što nam grad ili ti županija ne izlazi u susret na način da nas još usavršavaju ili ti prekvalificiraju, tako da možemo naći i mi neka zvanja, tj. Da doprinesemo nekakvom doprinosu ovom gradu. Mi smo pred završetkom doma u Radićevoj koji će poslužiti našim Romima da imaju centar za okupljanje. Također rješavamo jedan vrlo bitan preduvjet za poduzetničku infrastrukturu u romskom naselju, a to je prostorno-planska dokumentacija koju upravo sređujemo i donosimo neke izmjene kojima ćemo omogućiti da se tamo odvija na legalan način jedan dio aktivnosti koje romska zajednica obavlja tradicionalno. Također imamo čitav niz projekata i dogovora sa romskom zajednicom, sa udrugama Roma ovdje na području grada Kutine i želim naglasiti kako smo spremni za još i daljnje dogovore. Sisačko-moslavačka županija zasigurno sve Romkinje i Rome zaista uvažava kao građane, odnosno građanke ove županije, ovoga grada gdje se danas i nalazimo, grada Kutine, i zasigurno kroz svoju politiku razvoja gospodarstva, poljoprivrede, turizme i svih ostalih djelatnosti upravo i ta skupina ljudi nalazi svoje mjesto. Ja smatram da smo mi sa opredjeljenjem da su svi naši sugrađani jednaki, ravnopravni, da sve njih trebamo uvažavati, da treba postojati dijalog između svih nas, da je to jedini put koji će zaista dovesti do one prave integracije. Što bi ja poželio bi svim Romima prvo obrazovanje koje nam je neophodno potrebno, a onda da nam služi ovo što smo započeli, a to je sama legalizacija romskih naselja, imajući u vidu da sam ja prošle godine uspio legalizirati negdje oko 380 objekata. Evo, možemo se pohvaliti da je u Sisačko-moslavačkoj županiji možda najviše i učinjeno, imajući u vidu da smo već prošle godine zaustavili rušenje kuća u Capraškoj Poljani, negdje oko 30 kuća koji su bili već stare možda više od 10 godina. Zašto to oni prije meni nisu učinili, to ja ne znam. U Palanjku smo legalizirali kompletno naselje. U Kutini smo legalizirali također cijelo naselje. U dovršetku smo društvenog doma, koji, moram priznat, 10 godina su postali samo temelje. Mojim dolaskom, znači, te temelje više nisu, nismo mogli više graditi, nego smo počeli iz novih temelja.